Idemo i prema našoj posljednjoj, kraćoj analizi večeri. Hrvo je odabrao si vrhunski par, odabrao si par gdje će iskre, vatra, frca će sve na sve strane, igraju Bešiktaš i Fenerbahče. U Turskoj nikad nije dosadno, pogotovo kad igraju klubo iz Istambula, ovi bolji u borbi za, u borbi za vodeće pozicije. Iako bih rekao Bešiktaš ova sezone nešto slabiji, mislim da mu je maksimum treće mjesto i borba za treće mjesto koje vodi u kvalifikacije za Europsku ligu. S druge strane, Fener bi mogao voditi mrtvu utrku za titulu sa Galata do samo kraja. Da, kažu u Turskoj da svi navijači navijaju za tri ista kluba u državi, da je to zapravo glavna podjela. Kako Fener stoji u ulazu u ovaj susret? A, Fener je imao odlično otvaranje sezone, igraju vrlo dobro. U skladu s očekivanja oni su jako pojačali ekipu. E, izgledali su dobro u Europi u prvenstvu, međutim u posljednje vrijeme su malo zaštekali, pogotovo u Europi dva neugodna poraza, pogotovo od Norcijelanda u Danskoj kada su dobili šest komada. E, nije im to baš najbolje sjelo. E, Srećno po njih u toj konferencijskoj ligi dalje drže se u svojim rukama. Trebaju pobijediti Slovačku Trnavu kod kuće i proći će dalje. U prvenstvu jedan poraz i jedan remi u, u dostašnjem dijelu. E, Bodovno izjednačeni s Galatasarajem. Izgledaju jako dobro. E, Džekop, njihov prvi strelac, 11 pogodaka u 14 nastupa. Dobar napadački potencijal, uz njega svakako vrijedi izdvojiti i Dušana Tadića. Na početku nešto je nešto skromno ušao u prvenstvo, nije baš bio raspoložen, međutim sad iz reda i s pogocima i asistencijama. Tako da Fener izgleda jako dobro, Bešiktaš dosta slabije. Da, gledamo sva ta i slušamo imena. U Bešiktašu je i naš Ante Rebić, nije baš najsretnija godina. Da, Bešiktaš ima taj problem što njegovi navijači ne priznaju to da, da su inferiorni galatasaraju i, i, i Fenerbahću, međutim s tim se moraju pomiriti ove sezone e, sam pogled na njihov prostor otkriva da, ne, da teško mogu biti konkurentni a onda još, su još galatasara i fener ovo ljeto puno više tržili i dovodili zvučnija imena e, beškitaš čak i ne igra loše rekao bih oni su treći to je nekakva realna vrijednost te ekipe. Međutim, do tog trećeg mjesta su već smijenili dvojicu trenera. Sada ih vodi treći Riza Čalimbaj. Ne bih rekao da će ni Ante Rebić imati kod njega bitno bolji status nego kod onih prethodnika. Tako da možda će već na zimu naš bivši reprezentac mora tražiti neku novu adresu ako želi veću minutažu i bitniju ulogu u ekipi. Da, ali za sad ipak se moramo okrenuti ovome susretu, Rebić protiv Livakovića. Koja je na kraju tvoja prognoza? Pa, mislim da... Beškitaš mora ići na pobjedu, njima tu bod ne znači previše, ne, neće ni pobjeda pretjerano značit u kontekstu ljestvice, ali hoće za radi njihovih navijača. Fener mislim da se neće braniti, niti mogu tako igrati, niti žele tako igrati, niti njima bod nešto pretjerno znači. Mislim da ćemo vidjeti otvorenu utakmicu, dosta prilika, dosta tenzija i tri ili više pogodaka. Hvala ti.